Viva festival, šesti put, izdržali smo. Mada je priroda uzvratila udarac ovom svijetu koji je tako nemilosrdno protiv nje, tako je usmjerio se protiv nje. Iza svakog našeg čovjeka ima po jedno, ovako kao iza mene, smeč koje treba i snimiti i opomenuti čovjeka da se mora ponašati prema prirodi malo drukčije. Zato je i priroda uzvratila nama koronom. Mislim da je to sve došlo kao jedna posljedica onog što ljudi više ne misle svojom glavom, ne misle svoje dobro. Šesti festival je nešto što nam je uzdanica da ćemo se u borbi za čistu prirodu, za ekologiju, za zdrav turizam, za pozitivnu religiju izboriti jezikom filma. Da ćemo filmovima iz cijelog svijeta pokazati da filmska umjetnost je nešto što jezikom filma govori i jezikom filma opominje. Zašto treba misliti na budućnost? Jer film ima svoju prošlost. Od njemog do ovog melozvučnog film ima svoju budućnost. I ako je u čemu budućnost, onda je uz naš festival je i Viva škola filma. E to je ono što naša je želja, da mladi ljudi filmom misle, da mladi ljudi nastave neku našu misiju koju mi njima u njihove glave stavljamo, da se kritički odnose prema prirodi, da konačno i prema, ako treba, i svojim roditeljima, jer treba misliti svojom glavom. Ne treba ići iz bilo koje zemlje tražiti hljeba u drugoj zemlji. Mislim da festival je kroz filmove pokazao da i ima šansu, ima budućnost i neće biti ono iz filma, ona čuvena pjesma "Bit će skoro propast svijeta, nek propadne, nije šteta." Neće propast dok je Viva festivala.